облакши налепши хайну. Prošla sam kroz koncertne dvorane, kazališta, klubove. Došla sam sada u jedan prekrasan prostor, izložbeni prostor, umjetnički, baš mi se sviđa lauba, a opet i koncertni. Tako da na neki način koncerti posvećeni Karlu Medikošu budu onako, kako ja to ne zamišljam, šećem se, kružim po Zagrebu, kao da imam turneju po Zagrebu, zapravo biram mjesta. Mislim, ljubav je sigurno da su ljudi prepoznali ljubav koju smo doživjeli, Karlo Metikoš i ja. Ljubav koju smo pokazali kroz djela. To su ljudi prepoznali. Onda se naprosto već i prije pokazala ta ljubav, su oni prepoznali taj rad. Pa su se naprosto izmjenjivale i generacije kroz cijeli taj niz godina. I onda sad progovara ta njihovo, to je njihov odgovor na sve ono što smo mi njegovali, uložili, živjeli. Ovo je njihov odgovor. I to je tako snažan odgovor. To je njihova ljubav. Ko su ti divni ljudi koji dolaze? Predivni ljudi. I uvijek su divni ljudi. Uvijek kad me netko pita kakav je bio koncert, ja vam ja, neki divni ljudi. Ja mislim da je ona oplemenjivač, zapravo glazba oplemenjuje sve, da nema glazbe, a ja zapravo to uopće ne mogu zamisliti kako bi onda to sve skupa izgledalo. No, osim što liječi, mislim, ona je u krajnjoj liniji mene učinila takvom kakva jesam, meni je napravila moj život, osmislila zapravo život, omogućila mi da u krajnjoj liniji mogu, evo, živjeti. Glazba, ljubav i taj zanos prema glazbi. I gdje god ona stanuje i gdje god se ona pojavi, dobrodošla je, uvijek i svugdje. Univerzalni je to jezik, to je univerzalni, to su ljudske emocije. Koliko sam ja avangardna, više bi se oslonila da sam možda težila, da su me fascinirali izazovi, da sam imala tu tendenciju ka novom, nepoznatom, da me to zapravo i veselilo. Da mi vrlo brzo i dosadi, ne vrlo brzo u smislu pa onda da sam brzopletan, ne, nego da mi dosadi, da mogu to, i to i reći sebi, to mi je sad dosadno, mora se nešto promijeniti. U tom smislu ja mogu biti avangardna u odnosu, ne znam, kako društvo živi ili kako većina razmišlja. Međutim, nisam ja to tako gledala, nego sam više gledala možda kako neki možda moj svjetonazor, moja ta lepeza glazbena, razmišljanja, kako postaviti, kako se izraziti. Ona je možda, koliko je ona zapravo razumljiva, to je isto pitanje, ali ja već imam dovoljno kroz ove godine pokazatelj da je jako, jako puno ljudi, pa se ja zapravo i njima i obraćam, ja o njima i razmišljam, ja prema njima i imam odgovornost određenu. Ali sad, da li mene može više ljudi razumijeti? Razumijem toliko koliko me razumije ljudi. Put prema sebi je najvažniji. Put prema sebi, ne na internet, nego prema sebi. Trebaš ti upoznat sebe. Ko si, što si, što znaš, što bi želio, zašto si talentiran. Krenite na taj put, pa ćete vidjeti koliko je težak i koliko dugo traje. I koliko je zapravo značajan, koliko je važan. Znači, ne zanima me što radi onaj tamo. Netko drugi. Ne zanima me što je on rekao da sam ja divna. Ne zanima me što je on rekao da sam ja grozna.
pa valjda ja imam neki sud o sebi. Sloboda je izuzetno bitna upravo u tom kreativnom stanju kreirati i biti slobodan. I onda napraviti sebe. A to je teško da ide kroz vrijeme, ide. Pozitivna, negativna energija, kreativna energija, sve se to osjeća, to se sve čuje zapravo. I to je vrlo, vrlo osjetim, vrlo, vrlo dobro osjetim. A onda s druge strane, s obzirom da je život takav, nepredvidiv, da je svaki dan i dobro i loše, upakirano i to ide zajedno, ha, naiđeš na lijepo, onda za 10 minuta je nešto ružno, a sad ti tu moraš naprosto se znat odnositi prema tome. A da li vas opterećuje to što osjećate zapravo te tuđe, odnosno energije raznih ljudi na neki način? Pa kao da me netko je rekao da bi bilo dobro da se ne osjeća to, a onda s druge strane postoji nešto što se zove suosjećanje. Jer ja nisam samo vidjela, ne znam, nekakvu osobu koja je ono sva, ne znam, sama sebe mrzi, pa mrzi cijeli svijet jer je sam sa sobom nesretan, pa onda to prenosi na druge. Kreće znači od njega, pa onda ja to vidim, pa onda nekako i suosjećam, pa možda se tu onda bi trebalo i pomoći na neki način, znate, jer najlakše je ono da ne reagiraš i da ne pomogneš, a kakvi smo onda to ljudi. A onda s druge strane vele, pa to ti su snagu, oduzmite dalje. A ja sam nekako sjetila da kroz suosjećanje ću ja dobiti još veću snagu. Ne mogu ja okrenuti glavu od nečega. Mislim, gdje možda mogu, upravo to, gdje možda mogu pomoći. Zašto bi okrenula glavu? Okrenut ću možda od nečega što, recimo, ne znam, gdje neću moći ništa, ali to se već isto sve vidi i prepoznaje. Ali ako možeš pomoći, pa mislim da je onda to čovjek, da je to onda ljudski. Pa duh je nestao u našem društvu, zato je ovako. Duh je totalno, nije oslabio, nego je nestao. I zato su ljudi i nesretni su i razočarani, ljudi su nervozni, zato je su, kad mi slušamo sve što se sve događa i ta silna agresija je velika, ta ona dolazi iz slabosti, tako je, jer agresija dolazi iz slabosti. A ko je slabost? To ti nemaš tu snagu u sebi da se odupriš tome, da možeš postaviti to na jedan nivo, da to u miru, pazite, mir je najjača zapravo, najjača snaga stanja, svijesti i tijela, je mir. I to je nešto najljepše što bi zapravo svi trebali i imati. Nema da to. I ako se to gubi, znači onda, ako ta agresija, a to ti vidiš, teško.